Dobrodošli na YouTube kanal Astrovojvodina, astrologa Branka Životina. Saznajte više o Astrovojvodini i video zapisima koje astrolog Branko Životin deli na svom kanalu. Možete se besplatno preplatiti da vidite sve na Astrovojvodini video zapise. Ako vam se sviđa neki video zapis, možete ga lajkovati. Sežana, Slovenija. Sežana je grad u slovenskom primorju Slovenije, blizu granice s Italijom. Ovdje je sjedište općine Sežane. Ime nepoznatog porijekla. Grad broji 4801 stanovnika, a populacija cijele općine je 11842 stanovnika. Grad je poznat po svojim špiljama, posebice Škocjanskim jamama koje je UNESCO proglasio svjetskom baštinom. Škocjanske jame su sustav podzemnih špilja dugačak oko 6 km, koje karakteriziraju impresivne vapnenačke formacije i rijeka, koja teče unutar njih. Sežana je također poznata po vinu i tradicionalnoj kuhinji, poput kraškog pršuta i kraškog sira. Grad također nudi brojne mogućnosti za pješačenje ili brdski biciklizam među kraškim brežuljcima, posjet starim selima i dvorcima te kušanje domaćih proizvoda u brojnim vinarijama u okolici. Sežana je zanimljiv grad koji možete uvrstiti na svoj popis. Najbolja sezona za posjet Sežani je tijekom ljetnih mjeseci. Od lipnja do rujna, kada su temperature više i kada je klima povoljnija za aktivnosti na otvorenom. Međutim, ako volite hladnije vrijeme, proljeće i jesen također mogu biti odlična sezona za posjet ovoj destinaciji. Imajte na umu da tijekom zimskih mjeseci, od prosinca do veljače, temperature mogu pasti ispod nule, a snijeg može otežati kretanje. Sežana ima željezničku stanicu na liniji Trst-Ljubljana. Postoje brojni vlakovi koji povezuju dva grada i glavne talijanske gradove s Trstom. Kolodvor Sežana nalazi se oko 1,5 km od centra grada, autobusom, Sežana je dobro povezana autobusima. Nekoliko autobusnih prijevoznika povezuje Sežanu s drugim gradovima u Sloveniji i inozemstvu. Autobusni kolodvor nalazi se u blizini željezničkog kolodvora Sežana. Sežana nije posebno skup grad za turiste. Cijene su uglavnom pristupačne, kako smještaja tako i hrane. Sežana je siguran grad za turiste. Stopa kriminala je niska i turisti se mogu slobodno kretati bez brige i posjećivati turistička mjesta u gradu. Ipak, preporučljivo je biti oprezan na mjestima s velikim brojem ljudi i ne ostavljati dragocjenosti bez nadzora. Sežana može biti pogodna za različite vrste putnika, kao što su parovi, obitelji i mladi ljudi. Grad i okolica popularni su među ljubiteljima prirode i aktivnosti na otvorenom, kao što su planinarenje, jahanje i biciklizam. U blizini Sežane nalaze se i brojne špilje i kanjoni koji su popularni među onima koji vole istraživati prirodu. Za van željne, urbanije, zabave, u Sežani postoji nekoliko barova i restorana koji nude domaću hranu i piće. U blizini je i golf teren za van koji vole sport, no, ako tražite mjesto sa živahnim i zabavnim noćnim životom, Sežana možda nije najbolji izbor, jer je to miran i opuštajući grad. Općenito, Slovenija je vrlo ugodna i pristupačna destinacija za odmor. Stoga Sežana može biti zanimljiv izbor za miran i opuštajući bijeg.
U Sežani možete koristiti lokalne autobuse za kretanje unutar grada i obližnjih mjesta. Alternativno, možete unajmiti automobil kako biste uživali u većoj fleksibilnosti u svom planu putovanja. Kad ste posjetili znamenitosti Sežane, možete se odlučiti za razgledavanje destinacija u okolici. Postoji nekoliko destinacija koje možete posjetiti počevši od Sežane, a mnoge od njih su zaista zanimljive. Evo nekoliko ideja. Postojna, ako je još niste posjetili, Postojnska jama idealno je mjesto za jednodnevni izlet. To je jedna od najvećih špilja na svijetu, s cijelim osvjetljenim prostorijama, podzemnim jezerima i spektakularnim stalaktitima. Grad je ispunjen kulturom, zabavom i sportom. Lokalne udruge predstavljaju svoje aktivnosti, a štandovi su puni domaćih proizvoda. Grad se pretvara u pravu prijestolnicu zabave. Saznajte vrlo konkretno što vas čeka u ljubavi. Astrolog, prognostičar Branko Životin, vrlo precizno kroz astrološku ljubavnu kartu, opisati budućeg muža kao i to, kada će vam sudbinska ljubav doći. Da li vas partner vara? Kako spasiti vezu ili brak? Kako izgraditi ponovo intimnost? Ako ste upali u krizu, kada ćete se izvući i kako? Zbog čega se nepotrebno svađate i kako to riješiti? Kako i na koji način da rješavate ljubavne ili bračne poteškoće? Hoćete li se pomiriti s partnerom i kada? Kroz astrološku analizu vezanu uz ljubav, svakako dobivate vrlo konkretnu i preciznu analizu sve o vašoj ljubavi. Hvala što ste posjetili YouTube kanal Astrovojvodina. Astrolog, prognozer Branko Životin.